A mi put Velesajma. U 10 sati svečano će biti otvorena ovogodišnja ambijenta na Zagrebačkom Velesajmu. Na tom sajmu posvećenom namještaju i uređenju doma. Općenito predstavit će se 332 izlagača, pazi, iz 32 zemlje. Pa da, pa to je uvijek lijepo. Pa lijepo, da, na više od 20.000 četvornih metara, odnosno u 7 paviljona Velesajma. Upravo o trendovima u uređenju interijera naš će Krešo razgovarati s našim partnerima iz Prima namještaja, na čijim uradcima mi sjedimo tijekom cijele naše emisije, pa predlažem da zajedno idemo do Zagrebačkog Velesajma. Krešo. Sa Zagrebačkog Velesajma, točnije s Međunarodnog sajma namještaja Ambijenta, točnije iz Priminog izložbenog prostora. Sa mnom u društvu jutros je Teja Tadej, voditeljica dizajn tima. Dobro jutro, Teja. Dobro jutro. Ovdje smo kako bismo predstavili Priminu novu kolekciju namještaja za 2019. Pa ono klasično pitanje, što posjetitelji mogu vidjeti? Prije svega u naše ime i u ime cijele Prime pozdravljamo gledatelje Hrvatske televizije. Naime, Prima ove godine sudjeluje sa najvećim štandom na ovogodišnjoj ambijenti, čak 1000 metara kvadratnih. Ovom prilikom željeli smo našim posjetiteljima predstaviti kolekciju namještaja za 2019. godinu. Posjetitelji Priminog sajmenog prostora mogu pogledati nove kolekcije kuhinja, novitete iz blagovonskog programa i namještaja za dnevne sobe, nove modele spavačih i dječjih soba, predsoblja, kuponskog namještaja te najnoviju kolekciju madraca. Kako je nastajala ova nova Primina kolekcija? U ovu kolekciju, kao i u svaku do sada, uloženo je jako puno truda svih sektora Prima grupe. Nakon osmišljavanja našeg namještaja i odabira materijala, naravno, imamo vlastitu proizvodnju svih grupa proizvoda. Cijeli proces počinje i završava u Primi i na to smo posebno ponosni. Svi noviteti nastaju iz potreba naših kupaca, a mijenjaju se ovisno o trendovima na tržištu. No uvijek postoji dio našeg asortimana koji je već prepoznatljiv po kvaliteti i modernom dizajnu i koji se trudimo osvježiti novim bojama i materijalima. Što sve možete ponuditi kupcima koji opremaju svoj dom, apartman ili kuću za odmor? Prima nudi cjelokupna rješenja za opremanje interijera. Naime, nudimo namještaj za sve prostorije, pa tako i mogućnost da cijeli interijer opremite na jednom mjestu. Dodatna prednost je i što su linije namještaja stilski usklađene i svaki prostor može izgledati kao jedna moderna i funkcionalna cjelina. Prima je i ove godine za posjetitelje ambijente pripremila i savjetovanje s našim dizajn timom kako bismo svojim savjetima olakšali odabir namještaja prilagođen individualnim potrebama. Od srijede pa do nedjelje tu smo za vas od 15 do 18 sati i pozivamo vas na besplatno savjetovanje o uređenju doma. Teja, hvala vam lijepa. S nama jutros i Danijel Lovrić, voditelj regionalne prodaje. Dobro jutro. Dobro jutro. U koje vrijeme posjetitelji ambijente mogu vidjeti Primin izložbeni prostor? Pa pozivamo sve gledatelje da danas Hrvatska radiotelevizija da danas ambijenta otvara svoja vrata od 10 sati, tako da mogu posjetiti naš isto također paviljon Prima u broj 9. Svi gledatelji mogu posjetiti sajam od četvrtka, od danas od srijede pa do četvrtak od 10 do 19, odnosno petak do nedjelje kada ambijenta radi od 10 do 20 sati. Izuzetno smo ponosni na kolekciju namještaja za 2019. godinu koju želimo podijeliti s našim vjernim kupcima i predstaviti im sve novitete koje smo za njih osmislili i proizveli. Svi posjetitelji ambijente sudjeluju i u nagradnoj igri. Tako je. Posebna nagradna igra očekuje sve posjetitelje ovogodišnje ambijente. Dovoljno je ispuniti kupon za sudjelovanje i ubaciti ga u kutiju predviđenu za nagradno izvlačenje. Prima je ove godine sponzor glavne nagrade luksuzne kuhinje po mjeri Liberta sa svim aparatima u vrijednosti od čak 100.000 kuna. Riječ je o našoj novoj liniji kuhinja po mjeri Liberta koja osvaja atraktivnim dizajnom i visoko kvalitetnim materijalima. Bilo tko od posjetitelja ambijente može postati sretnik koji će moći u svom domu uživati u Primine kuhinji. Pripremili ste i posebne uštede za posjetitelje ambijente. Tako je. Posebna sajamska ušteda od minimalno 30% osim na ambijenti vrijedi u svih naših 55 salona diljem Hrvatske od 10. do 14. listopada. Posebnu pogodnost besplatne dostave mogu iskoristiti svi naši kupci na ambijente, a odnosi se na područje udaljeno do 20 km od salona isporuke. Naime, za sve kupljeno na ambijenti možete tražiti dostavu u bilo kojem od naših
salona diljem Hrvatske. Ako niste u mogućnosti posjetiti nas ovdje, sajamsku uštedu iskoristite u našim salonima gdje vas očekuju naši prodajni savjetnici koji će vam pomoći u odabiru svega što vam je potrebno. Hvala vam lijepo na razgovoru. Eto, poštovani gledatelji, sve ste čuli, iskoristite posebne primjene ponude u prodajnim salonima diljem Hrvatske i posjetite naravno primjen izložbeni prostor na Međunarodnom sajmu namještaja Ambijenta na Zagrebačkom velesajmu. Lijep pozdrav!